I kao što ste čuli na početku emisije, sve više i psihoze među građanima koja dolazi u ovo novo vrijeme. Evidentno je da je među stanovništvom tjeskoba da će COVID-19 ostaviti trajne posljedice na mentalno zdravlje. Šta stručnjaci koji već godinama provode psihoterapiju misle o efektu COVID posttraumatskog simptoma nakon pandemije COVID-19? Haris Bilalović, kolega, bio je na svojevrsnoj Skype telepsihijatriji sa Davorom Mucićem, psihijatrom sa privatnom praksom u Kopenhagenu. Pogledajmo. Davore, najprije hvala što govorite za specijalni program BHT1 i evo da krenemo sa jednom analogijom zapravo na samom početku. Ako izuzmemo činjenicu da naš razgovor trenutno prati na desetine hiljada ljudi, da li su u osnovi zadovoljeni uslovi za jednu telepsihijatrijsku seansu? Imamo dobru Skype vezu, mirno okruženje i barem 2 sagovornika. Prije svega hvala vama što ste me pozvali danas u vaš program. Osnovni i apsolutno minimalni uslovi jesu, ali optimalni apsolutno nisu. Jer da smo koristili Skype u zadnjih 60 godina od kada telepsihijatrija postoji, mi sigurno ne bismo bili tu gdje jesmo danas, glede dijagnostike, liječenja i prije svega naučno potvrđenih činjenica o efikasnosti i pouzdanosti telepsihijatrije. Videokamera recimo je nepomična na Skype-u, ograničena je znači mogućnost čitanja govora tijela, kvalitet slike i zvuka je daleko od onoga što se postiže sa profesionalnom opremom itd. Znači ovo je jedno ad hoc rješenje, a sve što je rješenje za nuždu i što je na brzinu nije ni stalno ni postojano. Vi ste sa skupinom autora prije nekoliko godina objavili knjigu posvećenu telepsihijatriji. Jeste li vi i vaše kolege mogli tada zamisliti da će ona biti od ovolike koriste? Ja sam to shvatio 2002. godine nakon prvog razgovora s pacijenticom udaljenom 300 km od Kopenhagena gdje ja imam kliniku Mali princ. U jednu bolnicu instalirao sam video opremu i povezao je sa tom klinikom u Kopenhagenu i prvo pitanje koje je pacijentica, jedna naša žena, postavila bilo je: doktore, jel nas sad cijela Danska gleda? Jer bili smo na TV-u. Rekao sam da ne gleda, a ona je nastavila: onda vam moram nešto ispričati. Znate, ja se liječim 3 godine kod danskog psihijatra, a kako ne znam jezik, tu je uvijek prevodilac. Znate, ja sam silovana 15 puta u toku rata i o tome nikad ne pričam sa svojim psihijatrom. Znate, strah me da prevodilac negdje ne izleti, pa će cijeli grad znat za moju muku. Ovo je mali grad i svi se poznaju, a to bi onda došlo do mog muža koji ništa ne zna o tome, jer bio je u vojsci u drugom dijelu zemlje, a da sazna bi me ostavio s ovo naše 2 male djece. I dok je ona tako kroz suze pričala tu svoju tragičnu priču, ja sam shvatio da daljina ne znači ništa i da je ponekad mnogo bliže onaj koji je fizički daleko od onoga ko nam je tu preko puta, ali nas ne razumije. I taj razgovor 2002. godine odredio je moju buduću karijeru i interesovanje za telepsihijatriju. Tako da ja od tada radim uglavnom na daljinu i do danas sam odradio desetke hiljada sati terapije sa pacijentima koji uglavnom nikada nisam sreo uživo. Koliko će oporavak od kolektivne traume koju trenutno prolazimo biti izazovan, a ili ako ne izazovniji od procesa njenog preživljavanja? Ja mislim da će oporavak sigurno biti izazovan, ali prije svega zato jer zbog aktuelne izolacije i straha od zaraze mi ne radimo sve što bismo inače uradili glede prevencije, glede rane dijagnostike, a i samog liječenja. Obzirom na činjenicu da pacijenti, kao što rekoh, imaju ograničen pristup terapeutima. I sada se nakupljaju simptomi, a sve što se ne liječi na vrijeme teško je kasnije zaliječiti. I kako mi to kažemo, bolje spriječiti nego liječiti. Danska je među prvim zemljama koje su proteklim danima najavile liberalizaciju vanrednih mjera.
Šta vi vidite i čujete u Danskoj kada je u pitanju ovaj vrsta skandinavskog odgovora na krizni menadžment? Pa mnogo se priča o tom skandinavskom modelu. Ja nekako najviše volim govoriti o stvarima kojima nešto znam i najbolje bi bilo da epidemiolozi govore o tome kako se sad taj model razlikuje i da li je bolji ili nije bolji. Mislim da će zapravo povijest ispričati najpametniju priču i reći istinu o tome. O tome još ništa ne znamo. Ono što je meni zanimljivo je recimo da imamo 60% zauzetih kreveta na psihijatriji, a obično je to 85 do 95 u Danskoj. Pacijenti su u strahu od zaraze, ne žele se hospitalizirati čak i kad moraju, sjede kući. U velikom dijelu Danske etablirana je telepsihijatrija. Na sjeveru Danske recimo od ranijih 1 do 2 konsultacije putem videa u toku tjedna, sada ih je do 40 pa i više tjedno. Znači u nekim dijelovima Danske koristi se tehnologija, u nekim drugim opet smo još uvijek na telefonskom kontaktu sa pacijentima, prije svega zato jer kolege psiholozi i neki psihijatri nisu baš totalno na ti sa tehnologijom, ali mislim da će se s vremenom stvari popraviti i da ćemo koristeći tehnologiju sigurno ponuditi mnogo bolji i optimalniji tretman pacijentima kojima to najviše treba. Jer mi smo prije svega uslužna djelatnost i tu smo zbog pacijenata, a ne obrnuto. Sa nama u proteklim minutama iz Kopenhagena za specijalni program BHT1 govorio je dr. Davor Mucić. Hvala.